Mi znamo zašto smo ovdje, što obilježavamo i što slavimo. Podsjetit ću na nešto što sam u ovoj istoj prigodi izrekao prije punih 6 godina. Zašto podsjećam? Jednostavno zato što je potrebno danas i ovdje, to je i više nego potrebno, ako ne želimo da magle povijesnog revizionizma, koje su svakim danom sve gušće, definitivno sakriju istinu. A istina je ovo. Sada citiram. 9. svibnja 1945. godine dan je pobjede u Europi. Dan pobjede nad nacifašizmom. To je činjenica i o tome ne treba i nema rasprave. 8. svibnja 1945. godine dan je oslobođenja Zagreba. Da je nestanak ustaške strahovlade i bezumnog terora znači oslobođenje i to je činjenica. Ni tu ne treba rasprava. Ako nam je stalo da budemo poštovana i priznata članica Ujedinjene Europe koja se počela graditi upravo na temeljima pobjede iz 1945. godine, na temeljima antifašizma, onda ne smijemo ostavljati ni najmanji prostor za sumnju u našu privrženost društvu slobode, ravnopravnosti, tolerancije, društvu zasnovan na onim te idealima za koje su svoje živote dale tisuće i tisuće antifašističkih boraca.